od 25. 10. od stvaranja u Gorjanima, preko Vladislavaca, preko Čepina, preko Osijeka, do kraja, dok nije završila sva ta borba koja je trajala od Nuštra preko raznih sela do Antunovca, koji je nažalost pao, i time je tu zaustavljen neprijatelj tako što smo izašli na 300 metara do 400 od Antunovca, ukopali se i rekli da više neprijatelj prolazi na neće. Te bilo je vrlo teško, tako da je teško bilo i govoriti. Znate, kada su ljudi u pogibljima i totalno u pogibljima, govoriti im nešto izvanredno bilo je jedan teško, moguće. Tražio događaje koji su bili ugodni. Meni je svako druženje s vojskom bilo ugodno. Mogu posebno izdvojiti veliku multimedijalnu izložbu Osijek na udaru brutalne agresije, s kojom smo evo već imali 15. promociju. Ove godine smo nastavili sa izložbom, tako da smo obuhvatili gotovo sve hrvatske gradove, koji u jednom dijelu nas vraća u te ratne dane, ali je on ispričan na jedan dokumentaristički način, da se vidi snaga, odvažnost tih ljudi koji su branili Slavoniju i na linijama 130. sa zadovoljstvom mogu uvijek isticati da je zaustavljena agresija na Hrvatsku. Evidentno je da je zdravstvena skrb specifične populacije hrvatskih branitelja prilično nezadovoljavajuća, pobol i smrtnost branitelja svake godine je sve veća, a prosječna životna dob 2012. godine bila je samo 50,9 godina, od 2019. 55 godina, odnosno 2020. 64 godine. Ovdje baratam službenim podacima Ministarstva hrvatskih branitelja, tako da govorili o 6 tema. Analiza pobola i smrtnosti hrvatskih branitelja, gdje ću još nekoliko riječi, o preventivnim sistematskim pregledima hrvatskih branitelja, provođenje nacionalnog programa psihosocijalne zdravstvene pomoći sudionicima i stradalnicima Domovinskog rata, psihološko i socijalno osnaživanje, podizanje kvaliteta života, o kojem upravo provodimo jedan europski projekt. Informiranje o nekim osnovnim psihološkim procesima, o emocijama, o načinu nošenja sa stresom, o tome što je trauma i u konačnici kako možemo to sve sami sebi olakšati, odnosno kako uz neke nove naučene obrasce da se lakše nosimo sa svakodnevnicom.